Kao što sam prethodno rekla, kada se moćnici u Hrvatskoj ili da se Plenković i Milanović nešto dogovore, to je uglavnom loša vijest za hrvatske građane. Jer njihove odluke, njihovi dogovori uglavnom su, kao što to živimo u Hrvatskoj, u interesu održavanja postojećeg koruptivnog sustava i njihovih osobnih interesa, a ne u svrhu interesa hrvatskih građana, hrvatske države. Ovdje, na ovim imenovanjima, imamo i jednu nepotističku činjenicu koja se očito dogodila. Ljudi iz sustava su mi javili da je u tim imenovanjima došlo i do imenovanja šogora jednog aktualnog ministra u Plenkovićevoj vladi. Bilo bi dobro da vi kao novinari to istražite. To nema veze sa hrvatskim ustavom, to nema veze sa hrvatskim zakonima. Vidimo da je nepotizam i protuzakonite prožeto od plinskih afera do postavljanja na visoke vojno-obavještajne funkcije. Hvala lijepo. Svima na dolasku. Samo sekundu vas molim. Nakon, evo krećem, nakon opsežnog intervjua sa kandidatom kojeg je predložio predsjednik Republike i premijer Vlade Republike Hrvatske, odbor je sa 9 glasova za, 1 glasom suzdržanim, dao prethodno pozitivno mišljenje na imenovanje gospodina Turkalja novim ravnateljem vojno-sigurnosne obavještajne agencije. Koji bi odgovorio na sva pitanja? Ako neko sudionika bude htio saopštovati kako je glasovao, da pače, može to uvijek učiniti. Evo, ja bih samo htio reći da je, izrazio svoje zadovoljstvo, da je saborski odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost danas izvršio svoju zakonsku dužnost i obvezu u pravilu ravnatelja vojne sigurnosne obavještajne agencije. Mi smo to želeli napraviti ranije, sad se ukazala prilika. To smo, nije bilo nikakve sumnje i uoči ove sjednice kakav će biti njen ishod. Ja čestitam generalu Turkalju na svemu, dakle, na onome što je iznio, prije svega u raspravi i pitanjima, dakle, bio je vrlo suveren, odgovarao je vrlo konkretno i uvjeruje nas je da će dobro obnašati ovu dužnost. Ja sam dijelim uvjerenje s ostalim zastupnicima, pa i ovaj koji je suzdržan nije to napravio, tako je rekao, zato što nema povjerenja u generala, ima neke svoje druge razloge. Tako da, evo, mogu sa zadovoljstvom reći da smo tu dionicu završili, da ljudi kojima je posao sigurnost mogu sada nesmetano u punom kapacitetu raditi svoj posao, to nam je bio cilj, to je bio državni interes, do toga smo došli,